Šara bubamara leti livadom cijeli dan. Leprša tamo amo, lijevo desno i sasvim se umori. Zastaje i sleti na glavu jednog dječaka. Skakuće i tapka nožicama po mekoj kosi. Tup, tup, tap, tap. Zamisli se bubamara i zapita. Pa gdje sam ja to? da nisam na oblačiću. Gleda oko sebe i zaključi. Ne, ne, to zasigurno nije oblačić. Ogleda se lijevo i desno. Pa će, da nisam na nekom listu. Ponovo poskoči, ponovo nožice krenuše tup tup, tap tap i reče. Hmm, ovo nije list. Zamisli se još jače i uzvikne. Mora da sam na cvjetiću. Tup, tup, tap, tap. Poskoči još jednom, stane i sad već pomalo tužna zaključi. Nije ni cvjetić. Šara bubamara tada napravi par koraka uljevo, nagnu se i spazi jedno uho. Odšeta brzo na drugu stranu, nagnu se i ugleda i drugo uho brzo potrči naprijed. Oprezno se sagne i ugleda nosić. Presretna, lupi se po čelu i reče, pa znam gdje sam. Ja sam na glavi jednog dječaka. Šara Bubamara još jednom poskoči, dade mu veliku pusu i vesela odleti dalje. kada se spusti noć, male bubamare, umorne od cjelodnevnog leta, zjevaju i trljaju okice od umora. U listu pronalaze kišnicu, kojom umiju lice, borovom iglicom, operu zubiće. Počešljaju se grančicom, pa zovnu malu krijesnicu da im svijetli umjesto lampe obuku pijamu na točkice i uskoče u krevetić. I znate što? Bubamare ne spavaju na leđima. Ne, ne, jer ako bi legle na leđa, ljuljale bi se lijevo i desno i cijele noći ne bi uspjele zaspati. Ne spavaju ni na boku, jer ih tako žulja krilo i prekrivač klizi i nožice vise u zraku. Male bubamare legnu na trbuh, zagnjure glavu pod krilce, pa sanjaju livadu i sunce, vile i zvonca, a ponekad sanjaju i kišu. Buba mama i buba tata ispričaju im priču, daju pusu za laku noć i otpušu krijesnicu malo dalje, u grm, da ne svijetli prejako.